evo prvo prolazim crkvice, a krećem se ka planinskom prelazu Orijen sedlo. Ovdje što ima ljudi jako, jako i tiho. Ovo malo jutro od magitalnog puta ublik jece novi. Pa ovo gdje nije bilo sunca, boga je bilo i gledaj, ovdje je malo mjestimišno, ima poledice na putu. Noć je jako, jako bila tiha i hladna. Dan idealan za brzi hod, planinske krajeve. Evo koliko vidim, snijeg se istopio. Nema kapi jedne, nema snijega za lijek. Vidjet će možda bude nešto malo na Orijena, evo s ove tačke koliko mogu da vidim da na Orijena nema snijega. Biće, tek dolazi vrijeme od snijega. E sad ova strana mi je kompletna, ova mostovina, mjestimišno, nema kompletu od sad Orijen sedla do prevoja, nema 10% staze da ima sunca, tako bit će idealno, onda će biti vrućinčina, kad dađemo oko podna i za podna, kad se uputim ka vrhu Orijena.